Saga oko osnovne škole Petra Zrinski iz Šenkovca jučer je dobila svoj konačni epilog. Na izvanrednoj sjednici školskog odbora, nakon što je dobiveno mišljenje Ureda državne uprave koje je ocijenilo rad ravnateljice Zvezdane Treske kao negativno, ona je sa 6 glasova za, 1 nevažećim i 1 protiv smijenjena s vodeće pozicije škole u Čakovečkom predgrađu. Rezultati su bili negativni vezani uz rad gospođe ravnatelj, gdje je bilo navedeno da se ogriješila o nekoliko zakona vezano uz odgoj i obrazovanje. Osnovna škola Petra Zrinski iz Šenkovca postala je prva vijest dana prije 2 mjeseca kada je nastavnik Miljenko Hajdarović upozorio ne samo na sumnjivu nabavku biogeneratora Atlanta u vrijednosti 70.000 kuna, već i njihovo djelovanje. Uslijedili su protesti dijela roditelja nakon što su sa svime bili upoznate nadležne službe. Vodstvo županije, pa čak i zamjenik predsjednika vlade, čekala se samo jedna odluka: hoće li Treska ostati ili neće. Jučerašnjim glasovanjem školski odbor je riješio i to pitanje, a na Treskino mjesto kao vršitelj dužnosti postavljena je njezina dosadašnja zamjenica Lidija Matoša. Osobno sam žalostan zbog svih zbivanja osnovne škole Šenkovec, i to iz prostog razloga što je škola imala zavidne rezultate, ugled. Ovih zadnjih 2 mjeseca događanja oko škole mislim da su štetili i ugledu škole i djeci. Županiji koja je osnivač škola je najveći interes bio da se povrati normalno stanje u učiteljski kolektiv. Ovakva odluka se mora poštivati s naše strane kao osnivača. Postavljeni vršioci dužnosti, bit će raspisan natječaj za ravnatelja i nadam se da će se stvari stabilizirati. Odluku koja stupa na snagu 1. veljače dosadašnja ravnateljica nije htjela komentirati, ali je poručila da je njena smjena rezultat političkog linča mladih aktivista Hrvatske narodne stranke. Riječ je o Vladimiru Novaku, nastavniku glazbenog odgoja, a ujedno i načelniku općine Šenkovec, Saši Horvatu, članu školskog odbora i zamjeniku načelnika općine, te Miljenku Hajdaroviću, nastavniku povijesti u školi. S obzirom da su sukobljene strane podnijele kaznene prijave jedne protiv drugih, izvještaj iz osnovne škole Petra Zrinski još će jedno vrijeme biti udarne vijesti.